18 sati i 30 minuta. Poštovani gledatelji, započinje Dnevnik. Evo koje su teme i događaji obilježili današnji dan. Svečanim programom Vukovarsko-srijemska županija obilježila je svoj dan. Svečana sjednica Županijske skupštine bila je središnji dio programa obilježavanja 30. obljetnice Dana županije i blagdana Svetog Martina Biskupa, zaštitnika Vukovarsko-srijemske županije. Ovogodišnja svečanost održana je u Iloku. Vinkovci će uskoro dobiti novi dom hrvatskih branitelja u kojem će na jednom mjestu biti smještene sve braniteljske udruge. U obilasku radova uz vinkovačkog gradonačelnika bili su i ministar branitelja Tomo Medved te ministar obrane Mario Banožić. U Bogdanovcima je obilježena 32. godišnjica stradanja 133 branitelja i civila, od toga 89 mještana Bogdanovaca, a još se 17 Bogdanovčana vodi nestalima. Vukovarsko-srijemska županija svečano je proslavila svoj 30. rođendan. U Kraljevskom gradu Iloku brojni uzvanici, izaslanici vlade, sabora, župani, predstavnici znanstvene i vjerske zajednice, vojske i policije, gospodarstvenici i prosvjetni djelatnici te brojni drugi okupili su se na svečanoj sjednici Županijske skupštine. Bila je ovo prilika za nabrojati rezultate i ostvarene projekte od posljednjeg obilježavanja Dana županije. No prije svega i podsjetiti da je ova županija podnijela veliku žrtvu u Domovinskom ratu kojoj se, poručeno je, cijela Hrvatska za tjedan dana treba pokloniti u tišini i zajedništu. Govornici su i ovom prigodom podsjetili da demografski oporavak treba biti pitanje svih pitanja, jer svi realizirani i planirani projekti neće vrijediti ako nema ljudi. Tvoja zemlja, tu sagradi dom. Omeđena rijekama, bogata šumama i plodnim ravnicama s najstarijim naseljem u Europi, baroknim gradom na Dunavu i kraljevskim na krajnjem istoku, s gradom graničara i prvog nogometa i s najmlađim gradom smještenim na domak Spačvanske šume. To je Vukovarsko-srijemska županija, za svoje stanovnike najljepše mjesto za život. No od ljepote se ne živi, pa su mnogi život u domu kojeg su tu sagradili zamijenili tuđinom. Teška vremena pružaju nove prilike, otvaraju nova vrata i stvaraju nove ljude. O teškim vremenima i novim prilikama nije se propustilo govoriti i u ovoj prigodi kada Vukovarsko-srijemska županija slavi 30. rođendan. Na svečanoj sjednici Skupštine u ovogodišnjem gradu domaćinu Iloku, župan Dekanić ustvrdio je, pokušavamo se othrvati brojnim problemima. Optimizam nam ulijevaju velika prirodna bogatstva, voda, šuma, zemlja, energenti, vrijedni ljudi. Tek stavljanjem u funkciju svih tih resursa koje posjedujemo možemo riješiti veliki dio problema koji nas opterećuju. A kako sve te resurse staviti u funkciju? Dekanić je nabrojao brojne projekte i izdašne mjere kroz koje županija nastoji podignuti kvalitetu života svojih stanovnika, od ulaganja u školstvo, zdravstvo, gospodarstvo i sva druga područja. U programu poticanja razvoja gospodarstva najizdašnija mjera poticanja je izgradnje i opremanje objekata, nabava alata, stjecanje novih znanja i vještina za mikro i male poduzetnike u protekle dvije godine u iznosu od gotovo 700 000 eura. Tu su i strateški projekti županije iz područja poljoprivrede. Kao što su projekt agrotehnološkog centra u Cerni, čiji planirani završetak je 2024. travanj sa gotovo 4 miliona eura vrijednosti, projekt logističko-distributivnog centra za skladište i preradu jabuka na lokaciji Vinkovci prema Novom selu, za koji je ishođena građevinska dozvola, te za izradu dokumentacije utrošeno 240 000 eura. No svi projekti nemaju smisla ako ih nema tko koristiti. U županiji su, kažu, svjesni tog velikog problema. S nizom mjera pokušavaju popraviti demografsku sliku istoka Hrvatske. One obuhvaćaju financiranje užine u osnovnim školama oko 2700 učenika. Mjesečna pomoć obiteljima sa četvero i više maloljetne djece
80 obitelji, pomoć mladim obiteljima u kupnji nekretnine, potpuno besplatan prijevoz studenata Hrvatskom željeznicom. Na ukupno, na godišnjoj razini gotovo 800.000 eura. No problemi u demografiji nastajali su godinama i vjerojatno će dugo trajati i demografski oporavak. Crkva kaže, godinama se nismo odgovorno suočavali s upozorenjima stručnjaka, a i današnji stavovi samo produbljuju probleme. Dominira postmoderna kultura, što dominantna postmoderna kultura, sredstva društvenog priopćavanja i populistička, pomodarska, liberalna politika udruženim snagama proglašavaju brak i obitelj nazadnim konzervativnim ustanovama. Da je demografija pitanje svih pitanja, slaže se i HDZ-ov veteran Vladimir Šeks. To je katastrofa biblijskih razmjera koja se nadvija nad Hrvatskom. Drugo, ono što svjedočimo svi zadnjih godina, opakim podjelama u hrvatskom društvu, u hrvatskom narodu. A opasne podjele prijete razbijanju jedinstva hrvatskog naroda i zajedništva, ustvrdio je Šeks, pozvavši sve da u tišini, dostojanstvu i zajedništvu sudjeluju na predstojećoj koloni sjećanja u Vukovaru. Spominjanje žrtve Vukovara i davanje pijeteta žrtvi Vukovara treba biti lišeno svih mogućih političkih, politikanskih i drugih podmetanja. Na tom tragu i govor ministra obrane. Žrtva Vukovara je ono što taj grad i simbolizira za hrvatski narod. Zaslužuje naše duboko poštovanje, pijetet. Zaslužuje našu zaštitu od bilo kakvih pokušaja da je išta osim žrtve Vukovaraca, hrvatskih branitelja bude u fokusu toga dana. U posljednjih 30 godina stanovnice Vukovarsko-srijemske županije prošli su sve i okupaciju, i poplave, i migrantsku krizu, i olujna nevremena, a nedaćama nema kraja ni u 2023. godini, kada je mnogima afrička svinjska kuga ugrozila egzistenciju i ne vidio se kraja. Ipak svemu usprkos, iz Iloka su poslane optimistične poruke. Naš čovjek domaći koji je pustio korijen ovdje ne da se lako iščupati i siguran sam da ćemo prebroditi i ovu krizu. U tradicionalno najsvećanijem dijelu sjednice Županijske skupštine u povodu Dana Vukovarsko-srijemske županije dodijeljene su nagrade i priznanja zaslužnim građanima, udrugama, institucijama i pojedincima koji su ostvarili zapažene rezultate u područjima svoga djelovanja. Povelju županije dobili su Udruga veterana 5. gardijske brigade Sokolovi, Josip Kordić za humanitarno djelovanje, Damir Sušac za doprinos u području sporta. Petar Šimić nagrađen je za izniman doprinos unapređenju gospodarstva, a Branko Puhek za postignuća u području kulture. U povodu 80 godina kontinuiranog rada Povelju županije dobio je Vinkovački plivački klub za humanitarno djelovanje Dobrovoljno vatrogasno društvo Otok, te za očuvanje tradicijske baštine Kulturno-umjetničko društvo Tomislav iz Županje. Nagradu županije dobio je demograf Dražen Živić, za područje prosvjeta je Biljana Krnjajić, za očuvanje tradicije Zvonimir Liščić, te za doprinos u promicanju zdravstva i socijalne skrbi Konjički klub Satir. Nagrade za životno djelo dobili su Stjepan Bogutovac za izniman doprinos u području kulture, sporta, očuvanja tradicijske baštine i humanitarnog rada i za izniman doprinos u području sporta Ivan Balaš. A počast županije ove godine dobio je Dražen Švagelj, koji se zahvalio u ime svih nagrađenih. Želja mi je da se mladima omogući vrhunsko obrazovanje i povratak u županiju, te osiguranje egzistencije na temelju njihovog znanja i rada, i to njima i njihovim mladim obiteljima. Uvjeren sam, ako će nas najbolji među njima voditi,
da ćemo brzo kao županija doći na mjesto koje po prirodnom ljudskom potencijalu zaslužujemo u Republici Hrvatskoj, a isto tako i u Evropskoj uniji, a to znači na samom vrhu. Čestitam vam svima blagdan Svetog Martina i dan Vukovarsko-srijemske županije. Živjeli! A nakon svečane sjednice održane u Iloku, ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved te ministar obrane Mario Banožić uputili su se u Vinkovce koji će uskoro dobiti Dom hrvatskih branitelja. Zajedno s gradonačelnikom Ivanom Bosančićem te njegovim najbližim suradnicima obišli su staru gradsku knjižnicu u Vinkovcima koja će uskoro doživjeti temeljitu preobrazbu. U novom Domu hrvatskih branitelja na jednom mjestu bit će smješten sve braniteljske udruge. Nekadašnja knjižnica koja je bila čuvarica mirisa knjiga i sjećanja, sada će dobiti potpuno novo ruho. Ministar obrane Tomo Medved i ministar hrvatskih branitelja Mario Banožić u današnjem su obilasku budućeg Doma hrvatskih branitelja pokazali snažnu podršku u ovom projektu, ističući važnost stvaranja primjerenih uvjeta za sve branitelje. U centru Vinkovaca, na predivnoj lokaciji, u odgovarajućem prostoru, u zajedništvu, u sinergiji, u suradnji Ministarstva hrvatskih branitelja i grada Vinkovaca uredit ćemo prostor koji će biti i radni prostor i zajednički prostor, ali ono što je posebno važno, evo baš ova prostorija u kojoj se trenutno nalazimo, uredit ćemo ju kao spomen sobu na hrabre hrvatske branitelje koji su branili grad Vinkovce. Mislim da izbor lokacije nije mogao biti bolji s obzirom na simboliku cijelog ovog dijela centra grada, župnog dvora crkve koji je pretrpio stradanja, pa i cijele ove ulice. Gundulićeve na taj način dali jednu infrastrukturu ne samo braniteljskim udrugama, nego svim braniteljima koji će ovdje doći potražiti uslugu. Složni su ministri, ovo će biti više od obične obnove prostora. Ovo je ulaganje u dostojanstvo i prepoznavanje doprinosa hrvatskim braniteljima. Ovakav oblik organizacije rada ima niz prednosti i u konačnici doprinosi snažnom zajedništvu onog što su hrvatski branitelji činili i bili u Domovinskom ratu, što ih krasi kao osobina. Upravo to zajedništvo, jer svi ovi predsjednici udruga ovdje u Domovinskom ratu bili su na istim bojištima, rame uz rame, pružali potporu jedan drugom. Okupivši se s ministrima i ostalim ključnim sudionicima projekta, gradonačelnik Bosančić izrazio je zahvalnost na potpori i naglasio značaj ovog pothvata za zajednicu. Siguran sam da će uspjeti i da ćemo već kroz sljedeću godinu, kako je potpredsjednik vlade rekao, već do Uskrsa imati drugi projekt i tako će se oni redati kroz godinu dok cijeli ovaj prostor ne dobije svoju namjenu kako smo sve skupa zamislili. U suradnji s Agencijom za razvoj investicije grada Vinkovaca, VIA, osigurani su svi potrebni resursi za uređenje i adaptaciju zgrade. Iz agencije najavljuju da već imaju spreman i projekt energetske obnove, koji će naposljetku s unutarnjim radovima revitalizirati cijeli prostor stare knjižnice. Drago mi je da je prošli tjedan započela realizacija prve faze projekta uređenja stare knjižnice koje ćemo adaptirati i staviti u funkciju Doma hrvatskih branitelja. Cijeli projekt je ukupne vrijednosti 66.000 eura i očekujemo u biti da će završiti do kraja ove godine. U sklopu ove posjete predstavljena je ambiciozna ideja koja će Vinkovčanima ponuditi suvremeno središte za okupljanje braniteljskih udruga. Ova inicijativa predstavlja značajan korak prema stvaranju poticajnog okruženja za branitelje, pružajući im kvalitetne uvjete za rad i druženje. Ovdje možemo održavati edukacije, radionice, možemo sa građanima grada Vinkovaca, sa učenicima iz osnovnih i srednjih škola, možemo im tu prikazivati šta se dešavalo i šta je bilo u Domovinskom ratu i možemo primati goste iz drugih gradova i dragih prijatelja iz drugih županija.
Ovaj projekt predstavlja korak prema stvaranju trajnog spomenika hrabrosti i predanosti hrvatskih branitelja, čime se afirmira njihova važna uloga u stvaranju moderne Hrvatske. Uz podršku države i lokalne zajednice, Vinkovci će uskoro dobiti dom hrvatskih branitelja, koji će biti simbol zahvalnosti prema onima koji su položili svoje živote za slobodu i neovisnost. Polaganjem vijenaca kod središnjeg spomenika u Bogdanovcima obilježena je 32. obljetnica okupacije i stradanja civila i branitelja Bogdanovaca. Bogdanovci su osiguravali put prema Vukovaru, takozvani kukuruzni put, koji je bio žila kucavica grada Vukovara za vrijeme Domovinskog rata. Slom Bogdanovačke obrane označio je veliki udarac na obranu Vukovara i nagovijestio početak njegova kraja. Tijekom agresije i nakon okupacije ubijene su 133 osobe, od toga 89 mještana Bogdanovaca, a za njih 17 još uvijek se traga. Uz Bogdanovčane, članove obitelji, poginulih i nestalih branitelja i civila te predstavnike općina, u znak sjećanja vijence su položila brojna izaslanstva. Bogdanovci su u jesen 1991. bili jedno od ključnih uporišta hrvatske obrane. Za srpske snage dugo vremena neprobojan bedem, uz koji je neraskidivo bio vezan i kukuruzni put, jedina spona Vukovara s ostatkom Hrvatske. Mi smo u stvari postali otok. Međutim, još uvijek dok god smo se mi držali, držao se i Vukovar. Vukovar se držao zahvaljujući nama. Jer svi su gledali u nas i sunce izlazilo na ovoj strani. Jer nada je postojala vječno dok smo mi bili tu. Padom Marinaca i Cerića u listopadu 1991. i Bogdanovci su ostali u okruženju. Unatoč naporu 200-tinjak branitelja i civila, obrana sela je nakon 3 mjeseca herojskih otpora i 45 dana potpunog okruženja slomljena. Za vrijeme potpunog okruženja branitelji su trpjeli svakodnevne napade višestruko naoružanijeg neprijatelja sve do posljednjeg dana 10. studenog. Od ranih jutarnjih sati negdje je počela topnička priprema. Oko 9 sati su već tenkovi i pješadija počela ulaziti u selo. Znači negdje do mraka smo uspjeli odoljevati koliko smo imali streljiva. Na kraju smo ostali bez streljiva, bez protuoklopa i svaka grupa je krenula zasebno u proboj, ovisno tamo gdje se ko zateko u tom trenutku u selu. Ivica Jurčan, legenda je Domovinskog rata, potpunim čudom preživjeli branitelj Bogdanovaca i proboja, koji je postao poznatiji pod imenom Hosova štafeta smrti. Ja sam onaj što sam ležao 12 dana u Minskom polju. Ha, proboj ko proboj, krenilo se pa. Ko se izvuče, ko se ne izvuče, a mi smo kao HOS uvatili jednu ekipu nas branitelja koji smo išli da sprovedemo sve civile koje smo usput pokupili da ispasimo do slobodnog teritorija. Međutim, se to desilo. Šta se desilo? Uletili smo u to Minsko polje, mi smo stradali. Koji smo bili prvi. Nakon osvajanja Bogdanovaca, srpske snage potvrdile su svoju brutalnost i okrutnost pokazanu već ranije i nad nedužnim civilima i braniteljima Lušca, Cerića, Marinaca i diljem Slavonije. U proboju je izašao veliki broj mještana i branitelja, no oni koji su ostali mučeni su zarobljeni, ubijeni. Među njima i pripadnici albanske nacionalnosti koji su rame uz rame s Hrvatima branili selo do posljednjeg dana. Jedna starija grupa je bila Albanaca koji su imali, bilo je 5 muškaraca i 5 žena i oni i njihov nečak Mrec Barleca je došao po njih da ih vodi, da idu. Oni su rekli mi ne možemo ići, mi tu moramo ostati. I oni su ostali, nažalost njihovu su ostali i to je ova tragedija koja se najviše desila u Bogdanovcima, što je na jednom mjestu ovdje ispred. Evo, tu su streljani svih 9. Jedna žena je ostala živa i ona je krunski svjedok svega toga. Preko blatnih njiva, izbjegavajući pucnjavu i granate, iz Bogdanovaca je pobjegla i Mara Marijanović. Ona je preživjela, no njezin sin Martin život je izgubio u obrani Vukovara. Njegovih posmrtnih ostataka niti nakon 32 godine nema. Odveli su ga iz Vukovarske bolnice. On je u policiji bio. Koliko sam čula, pošao je u bolnicu, iz bolnice da je na
Velepromet, iz Veleprometa na Ovčaru, odale mu se gubi glas. Mnogi su položili svoje živote braneći selo, njegove stanovnike i ideale slobode, za koje su bili spremni dati sve. Njihova hrabrost i žrtva nikada neće biti zaboravljene, a njihov ponosan duh prenosit će se generacijama koje dolaze. Uz Bogdanovčane, članove obitelji, poginulih i nestalih branitelja i civila, te predstavnike općine, u znak sjećanja vijence su položila brojna izaslanstva. 10.11. najtužniji datum u Bogdanovcima, a i hrvatskoj povijesti. Niko to ne smije zaboraviti. Nitko. 133 žrtve, 89 mještana. Nažalost, i dalje 17 nestali. Vi koji su došli ovdje, uvijek sam se divio ljudima i osobama koji su došli iz Dalmacije, Bosne i Hercegovine, sa otoka. Ja sam nekako doživljavao da je moja dužnost biti tu, jer ja sam tu. Bogdanovci će zauvijek ostati mjesto sjećanja i ponosa, podsjetnik na otpor, hrabrost i žrtvu branitelja i civila koji su branili selo te čuvali leđa i davali nadu Vukovaru. U Domovinskom ratu branili smo Vukovar, Bogdanovce, branili smo Republiku Hrvatsku, stvarali smo naše institucije. Danas imamo samostalnu, suverenu, slobodnu, snažnu i sigurnu zemlju. Koja je natopljena krvlju i najhrabrijih Bogdanovčana. Okupacija Bogdanovaca bila je ujedno i završni udarac obrani Vukovara, u kojemu je program obilježavanja na tragediju 1991. možda i simbolično započeo s današnjim danom. Pozivu stožera za obranu hrvatskog sela na sastanak u Retkovce resorna ministrica Marija Vučković i premijer Andrej Plenković nisu se odazvali, no sastanak je održan i bez pozvanih gostiju. Aktualiziran je problem svinjske kuge i sve što je ta bolest donijela sa sobom, a ponovni sastanak na istom mjestu i na istu temu zakazan je za 15. studenog s početkom u 18 sati. Tada će se, kako je istaknuto, dogovoriti kada će se krenuti u prosvjede i na koji način. Na sastanku su iščitani i zahtjevi stožera, a traži se stavljanje izvan snage sporne naredbe i svih propisa koji stavljaju bilo kojeg uzgajivača svinja u nepovoljan položaj i koji onemogućava slobodu izbora u vezi klanja svinja. Zatraženo je da se u roku od 15 dana izradi i implementira strategija svinjogojstva koja će uključivati oporavak pogođenih uzgajivača svinja te koja će sadržavati jasne i provedive mjere. Stožer traži da se omogući prodaja zdravih svinja te njihovo klanje uz prethodni pregled veterinara i preradu svinjskog mesa u objektima vlasnika svinja, te da se osiguraju mobilne klaonice gdje je to potrebno, a posebice na području zona ograničenja. U zahtjevima stožera za obranu hrvatskog sela traži se između ostalog da se ukine kategorizacija objekata koja stavlja uzgajivače u neravnopravan položaj i da se onim uzgajivačima koji žele postaviti biosigurnosnu infrastrukturu osigura financijska potpora u 100%-tnom iznosu. Nadalje, zatraženo je da se osiguraju redovita financijska sredstva za uzgajivače koji su prisiljeni na prestanak uzgoja kako bi mogli dostojanstveno preživjeti ovu krizu. Zatražena je i potpora u obnovi stada kroz osiguranje kvalitetnog rasplodnog materijala. U okviru obilježavanja 200. obljetnice rođenja Ivana Filipovića u Vinkovačkoj gimnaziji Mati Antuna Reljkovića, koju je i sam pohađao, upriličen je znanstveno-stručni skup, čiju suorganizaciju potpisuje i Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku. Nazočili su pedagozi iz 5 slavonskih županija, a uz predavanja predstavljena je i znanstvena monografija, ali i otvorena izložba posvećena liku i dijelu poznatog učitelja, pedagoga i književnika.
Učitelj, književnik, urednik časopisa, prevoditelj, autor udžbenika, promicatelj modernih pedagoških ideja, osnivač Hrvatskog pedagoškog književnog zbora i lirac, osuđenik zbog domoljubne pjesme Domorodna utjeha, vinkovački đak. Sve to i mnogo više bio je Ivan Filipović. Ne samo da se zalagao za status i za obrazovanje učitelja, za njihov dignitet, nego je jako značajan i za nas pedagoge, posebno didaktičare, jer je u vrijeme u kojemu je on radio i djelovao istaknuo mnogo izazova koji su danas itekako suvremena problematika, od recimo preopterećenosti učenika, za koje mi danas znamo da je tema broj jedan, od toga kako organizirati nastavu. A 200. obljetnica rođenja Ivana Filipovića odličan je povod, ali i obaveza podsjetiti širu javnost o veličini njegova lika i djela, ističe Dubovicki, koja zajedno s izvanrednim profesorom, doktorom znanosti Emerikom Munjizom, potpisuje i predstavljenu znanstvenu monografiju posvećenu ovom velikanu. Mislim da se i na polju osnivanja knjižnica školskih, gradskih jako puno ulagao i da ti učitelji, roditelji, ali i nastavnici, dakle i učenici imaju iz čega učiti. Na inicijativu njezinog rukovodstva znanstveno-stručni skup upriličen je upravo u Vinkovačkoj gimnaziji i više nego prigodno, jer Ivan Filipović nekada je sjedio u njezinim učionicama i šetao njezinim hodnicima, svrstavši se u niz vinkovačkih gimnazijalaca koji su kasnije ostavili veliki trag u hrvatskoj književnosti, kulturi, politici, pedagogiji i brojnim drugim područjima djelovanja. Meni je posebno drago kao ravnateljici da o Ivanu Filipoviću progovaramo upravo u zgradi gimnazije Mati Anton Reljković, koju je 1841. Filipović završio. U Vinkovcima je započeo svoj učiteljski rad i jedna od njegovih dijela su pedagoške iskrice. Ja vjerujem da je njegova pedagoška ideja zaiskrila upravo u klupama ove škole, koja je ugostila 100 pedagoga iz 5 slavonskih županija. Nažalost, mi smo zbog velikog odaziva morali malo ograničiti broj na 100 sudionika, no evo to sve govori o tome koliko je Filipović i 200 godina nakon rođenja ima što novo reći. Iako mislimo da je sve o njemu ispričano, ali mislim da se još puno toga može reći. Tako da mi je isto drago što smo kao škola doprinijeli tome da se pedagozi iz 5 slavonskih županija, gdje se i pokrenila cijela ideja reforme obrazovanja tadašnjeg školstva, opet počne u Vinkovcima, s obzirom da su Vinkovci imali značajnu ulogu u ilirskom pokretu. Tako da, evo, puno toga je značajno za ovaj grad i zato mi je drago što su se pedagozi odazvali u ovom već velikom broju. U Vinkovce je Ivan Filipović došao iz Velike Kopanice, gdje je rođen 1823. godine, a tamošnja osnovna škola nosi njegovo ime i ponosi se time, što je pokazala i bogata trodijelna izložba koju su pripremili Ivan Munjiza i Emerik Munjiza. Što se tiče dijela vezanih za Ivana Filipovića, to smo opet podijelili u tri cjeline. Dijela koja je napisao Ivan Filipović, dijela koja govore Ivanu Filipoviću i dijela koje je Ivan Filipović poklonio našoj školi u Velikoj Kopanici. Ta dijela koja je poklonio su na njemačkom jeziku, nisu vezane za školstvo, ali su značajne što je svako tih knjiga Ivan Filipović potpisao. A izložbu je zaokružio Marko Šošić zanimljivom završnom idejom. Da pozovemo zapravo sve mentore, odnosno učenike koji rade, odnosno idu u škole koje se zovu Ivan Filipović. To su osnovne škole u Zagrebu, Osijeku, Velikoj Kopanici i Račinovcima. Oni su napravili radove na temu Ivana Filipovića. Njima su se priključile i moje studentice Fakulteta za odgojne obrazovne znanosti, buduće učiteljice, i konačno ovdje u Vinkovačkoj gimnaziji i Vinkovačka gimnazijska sekcija likovnjaka. A kako je to lijepo sažela doktorica znanosti Snježana Dubovicki? Vjerodostojan prikaz svega onoga što Ivan Filipović na području Slavonije ostavio i baštinio. Treba istaknuti da državna nagrada za rad i rezultate u predškolskom odgoju, osnovnom, srednjem i visokom školstvu te u znanstvenom i stručnom radu nosi također Filipovićovo ime. A na kraju dnevnika, iz Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije obavještavaju korisnike javnog vodoopskrbnog sustava da će u ponedjeljak 13. studenoga izvoditi radove prespoja nove vodovodne mreže u ulici Hansa Dietricha Genschera u Vinkovcima. Zbog toga će, ističu, bez vode biti korisnici u Vinkovcima, Nuštru, Marincima i Ceriću, dok će otežana vodoopskrba biti u Mirkovcima. Radovi će trajati predvidivo od 8 do 18 sati, a korisnike mole za razumijevanje dok traju radovi, ali i da si osiguraju dovoljne količine vode.
A sada nam slijedi podsjetnik na najvažnije vijesti dana. Svečanim programom Vukovarsko-srijemska županija obilježila je svoj dan. Svečana sjednica Županijske skupštine bila je središnji dio programa obilježavanja 30. obljetnice Dana županije i blagdana Svetog Martina Biskupa, zaštitnika Vukovarsko-srijemske županije. Ovogodišnja svečanost održana je u Iloku. Vinkovci će uskoro dobiti novi dom hrvatskih branitelja u kojem će na jednom mjestu biti smještene sve braniteljske udruge. U obilasku radova uz vinkovačkog gradonačelnika bili su i ministar branitelja Tomo Medved te ministar obrane Mario Banožić. U Bogdanovcima je obilježena 32. godišnjica stradanja 133 branitelja i civila, od toga 89 mještana Bogdanovaca, a još se 17 Bogdanovčana vodi nestalima. I bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku, poštovani gledatelji. Hvala vam što ste i večeras bili s nama. Ostanite dalje uz naš program, program Plave Vinkovačke televizije. Do sutra u 18.30. Lijepi vam pozdrav!